Samo malo. Hipokratova zakletva. Jedan život ove moje djevojčice, 3 djece i svih nas oni hoćeju cijepiti. Mi znamo što je cijepivo. Umrtvljeni virus, ovo nije cijepivo kao prvo. Ja radim na dijalizi, toliko sam ljuta, oprostite. Radim sa autoimunim bolestima. Radim sa autoimunim bolestima. Ljudi koji su cijepili u ovih 2 godine, mi nikada nismo imali toliko plazmaferezi. Ako me moji nefrolozi, pozdravljam ih, slušaju. Znači, nakon cijepiva mladi čovjek prokrvario. Doktorica dođe, jeste li cijepio? Jesam. I to je točka. Dalje od toga se ne ide. Kolegice na neurologiji, dolazimo intenzivno. Kažu nikada toliko neuroloških insulta krvarenja. Niko jednostavno o tome ne vodi računa. Nefrolozi, hematolozi, internisti, gdje ste? Zašto se to ne proučava? Ja sam radila, samo malo, ja radim na COVID odjelu. Ne radim osobno, ali imam dijalizirane pacijente. Ovo su riječi moje glavne, nebitno uopće. Kaže, jednaki broj cijepljenih i necijepljenih završio na respiratorima. Svi sa jednakim poteškoćama, komplikacijama. Ljudi moji, ja ne znam brojke, nisam statističar, ovdje neko laže. Znate šta, ja ću vam samo reći, ja sam ovdje u ime djece, najviše u ime istine i u ime svojih kolega i kolegica. Nama se prijeti jer se bojimo radi otkazima. Kolegice sa Rebra govore, to su njihove riječi, bilo je na YouTube-u, ja pratim to. Svaki 3. čovjek sa infarktom ili sa embolijom ili sa krvnim ugrušcima koji umire, dolaze prijaviti komplikaciju. Ne da im se prijaviti, kažu, ili se brišu. Zbog čega? Ja pitam zašto se komplikacije nakon cijepljenja ne daju prijaviti jer kažu nemaju dokaza. Pa ako vi nemate dokaza da to nije komplikacija od cijepiva, kako znate da nije? Djeca će nam umirati. Gdje su ti, da vama se danas sutra, ne znam imate djece ili ne, ja imam. Da mi dijete sutra umre nakon cijepiva, ko će mi reći je li to cijepiva ili nije? Da li je život moga djeteta manje važan ili bilo koji jedan život naspram 50.000 koji je umrlo? Mi dajemo Hipokratovu zakletvu. Jedan život je dosta za sve živote. Ako me razumijete, ovo nije cijepivo. Ljudi moji, nemojte se dati zavaravati. Ovo nije cijepivo i nemojte više, pune uši su na cijepivo. Kada nađete, ja poštujem znanstvenike, ja znam da nije bilo dosta vremena. Ali nemojte siliti ljude. Oni ako misle da im cijepivo pomaže, neka se cijepe, poštujem i starije. Vi ste za slobodu izbora, jasno mi je. Zašto mlade silite? Koliki broj je umrlih ili djece od COVID-a? Ovo što je kolegica rekla, sa svakim cijepivom naš imunitet pada. Ja sam preboljela COVID, ja znam što je to. Skoro sam završila na kisiku. Pomogao mi je Sumamed i ovaj Ivermectin što je kolegica rekla. Zašto se o tome šuti? Zašto samo cijepivo? Ja bih voljela da mi neko to, ako ovo nije sila, šta je onda ovo? Ako ovo nije nasilje, ako ovo nije zločin, šta je ovo? Sada nam na djecu daju. Mi znamo što je gospođa Markotić rekla. Jer ona ima dijete. Ja ovo, život dajem. Za ovo svoje dijete idem u zatvor. To sam rekla i svoj djeci. Evo, iscurilo je, hvala vam puno, to je